Strolerica je stručnjakinja za kolica. Zna sve o svim modelima kolica. U njih se uvijek udubljuje, predstavlja ih, recenzira. A uvijek kaže da je najbitniji dio dječje opreme nešto drugo. Autosjedalica, da. I toga se držim, definitivno. Kolica stvarno mogu biti skoro pa bilo koja. Dokle god imaju adaptere da se može staviti autosjedalica, to je ok. Ali autosjedalica, nju se bira stvarno pomno, pažljivo i za nju stvarno svi želimo da je sigurna i kvalitetna. To je moja nekako misao vodilja. Stavljate bebu u auto, to nije na kolicima, znači u autu je to brzina, puno veći rizik, nesigurnost. To su jednostavno situacije u kojima mi kao roditelji ne možemo kaskati i ne možemo failati. Ne možemo tu napraviti neku fatalnu grešku jer stvarno može biti fatalna. U kolicima, mislim, neće se ništa dogoditi ako izaberete kriva kolica. Možda hoće, ali neće. Jaje ide definitivno prvo, nakon njega mi smo tako barem radili, nismo kombinirali ništa, znači bilo je jaje pa je bio reborder, dakle sjedalica u kontrasmjeru, to još uvijek prakticiramo, gledamo da je što dulje jer ipak puno je sigurnije. Ja sam gledala crash testove, znam to onako dosta prosto objasniti, mislim da je to više tvoja domena. I poslije rebordera, znači onda smo gledali sjedalicu koja je kao booster s naslonom, znači da dijete i dalje ima pravilnu putanju pojasa, da pojas ne reže vrat i eto. Tu otprilike se krećem u tome. Autosjedalicu za novorođenčad uvijek postavljamo suprotno od smjera vožnje, ali Ines, daj nam sad reci, molim te, kad je dijete preraslo? Pa većina roditelja misli da je to onog trena kada nogice krenu doticati samo sjedište, međutim to proizvođač napiše sam za sebe, svaki za drugu autosjedalicu. Dakle, uvijek se radi tu o nekakvoj kilaži ili centimetrima, a moramo paziti da glavica ne prelazi sam rub autosjedalice. Dakle, kod jajeta to baš specifično, da otprilike 2 cm manje od samog ruba se gleda.